Dobar dan, pošto je moj zadnji video o eksperimentalnoj pločici imao preko 600 pogleda, odlučio sam napraviti novi gdje ću se potruditi malo se bolje objasniti kako ona radi. Znači imamo dio za napajanje na pločici, on izgleda ovako, ima s jedne strane plus, sa jedne strane minus, a iza izgleda ovako, ako skinemo naljepnice i sve. To znači da je cijeli jedan red za plus povezan, kao i cijeli red za minus. Dok kod pločice koje sa unutarnje strane, većinom, imamo brojeve slova, te su one povezane tako da su svaki red zasebno povezan. Ovako to izgleda sa zadnje strane, kako bi bolje razumjeli kako su povezane. Sada ćemo za probu napraviti jedan jednostavan sklop kako bi vidjeli kako to funkcionira. Ovdje imam žice za napajanje na 5 V. Crna mi je minus, negativna je 0, a crvena je plus 5 V. Zatim imam jednu diodicu, znači možemo je ubustiti između bilo koja dva reda kao ovdje, ovako. Zatim imam jednu predotpornik za diodu, ovako ćemo ga staviti, te povezati diodu na napajanje. Prvo možemo staviti plus, minus, minus ide u minus, znači plavu, i plus ide u crvenu ili plus, i dioda radi kao da smo je spojili ili direktno žicama ili zalemili. Evo. Evo ovdje i fotografija kako to sve izgleda. I hvala vam na pažnji. Vidimo se u idućim videima.